إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف وما هم عليه. Sljedeće pitanje. Kaže, klanjam 5 vakata namaza, ali osjećam preveliku tugu, opet o sličnom prethodnom, ali osjećam preveliku tugu, nemir, klonim se grijeha, tražim u ime Allaha neki uput za otklanjanje tuge i nemira. Pa kaže, i sad je to kao pitanje. Ovdje je glašan, znači, odgovor ovdje koji prijetodno, znači, onaj, na nama je da se držimo vjeru, ono što znamo da je vjeri, da učimo vjeru, da zaučavamo vjeru, radimo što više dijela. Allah Dželešanu nas je učinio različitim, nekom otvori za dobra djela na ovom polju, nekom na onom polju, nekom u postu, nekom u namazu, nekom u sadaki, nekom u lijepom ophođenju. Gdje god vidimo prostora da možemo raditi dobra djela, trebamo raditi dobra djela. Ovo ovdje po pitanju tuge, nemira i tako dalje, to se može desiti zbog, može se desiti, može biti razlog tome, znači ovdje bi trebalo napraviti neku analizu, analizu odakle dolazi ta tuga, ta nemir i tako dalje. Naravno, prvenstveni lijek ovdje je izučavanje i učenju vjeri. Osoba što više uči vjeru, što više razumije vjeru i radi dobrih dijela, time se povećava nemir, pardon, povećava se ljubav prema vjeri, iman se povećava, ljubav prema Allahu Dželešanu, prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, i time normalna osoba postaje sretna, postaje zadovoljna i nestaje taj nemir. Nestaje taj nemir. Vjerojatno ta tuga i nemir mogu biti neki razlog koji ima svoju pozadinu iz prošlosti, neki psihički problemi koji se desili kroz period odrastanja u životu. Znači, može biti raznorazni razlog, ja navodim onako primjer. Rješenje, naravno, u tome da se osobe posvijeti vjeri, da izučava vjeru, da radi što više dobrih dijela, da traži šerijetsko znanje onako kako je dostupno, na koji način je dostupno. I time se, znači, postepeno vremenom, znači, ne može se to očekivati da osoba jednom bila određen period u džahilijetu i vrati se vjeri, da jedan put treba da osjeti olakšanje, lahkoću, da je lijepo i tako dalje. Znači, ako se osoba 20-30 godina hranila i unosila u sebe što nije od islama, onda treba određeno vrijeme, kad se vrati vjeri, određeno vrijeme, 50-15 godina, da se osoba vrati u ono normalno stanje kako bi se trebalo osjećati kao musliman, kao vjernik, naravno, uz onu konstantnu borbu protiv svoga nefsa, protiv šeitana, protiv oni okolini iz porodice, van porodice koji ga odvraćaju od vjeri. Ovo su uglavnom klasična neka opća pitanja koja uglavnom ne bi trebalo ni postavljati na ovakvom mjestu. Ja. Dobro. Inna l-Islama bada ghariban. Inna ma da'watun islamija.